naknade za ugrožene kupce energenata. Kao što smo rekli, postoji sustav trenutno gdje dio naših najugroženijih građana dobija vaučer od 200 kuna za troškove struje. Riječ je o naknadama koji se odnose na korisnike zajamčene minimalne naknade, to je 51.000 osoba. Tu smo naknadu ranijim izmjenama zakona podigli sa 800 na 1000 kuna. Dakle, ljudi koji zajamčenu minimalnu naknadu dobivaju 1000 kuna. Korisnici osobne invalidnine i njihovi članovi kućanstva, riječ je o 40.000 osoba. Kad je počeo